Sezona grijanja u Rijeci kreće s nižim cijenama koju će korisnici morati platiti na kraju mjeseca. Zbog pada cijena nafte grijanje će biti jeftinije za nešto manje od 10%. Kada se tome doda smanjenje od 5% na kraju prošle sezone grijanja, rezultat je, pohvalili su se u Energu, znatna ušteda. Što znači od one cijene koja je definirana u 12. mjesecu prošle godine, 0,50 kuna po kilovat satu, sada će ta cijena nakon ove redukcije cijene iznositi 0,43 kune po kilovat satu. S novom cijenom Rijeka ima sigurno jednu od najnižih cijena centralnog grijanja u državi, izuzme li se sustav što opskrbljuje HEP toplinarstvo u nekim hrvatskim gradovima, no HEP proizvedene gubitke pokriva kroz cijenu struje koju svi plaćamo, što Obersnel smatra vrlo nekorektnim. Jedan stan od 70 metara kvadratnih i tako dalje, dakle on će danas u Rijeci plaćati nekakvih 6100, do Karlovac, Brod i Vuk, godišnje. 6100 kuna godišnje, dok će Karlovac, Brod i Vukovar plaćati negdje oko 6500. Uz smanjenje cijena, Energo je ovoga ljeta učinio brojne korake, među ostalim pružio i potporu svim zgradama, odnosno suvlasnicima koji su htjeli izaći iz Energova sustava. Od 268 zgrada koje koriste usluge Energa, izdvojilo se njih 5, da, ja bih rekao samo 5. Energo će i dalje onima koji to žele omogućiti izlazak iz sustava, a za to se spremaju još 2 zgrade. Ljetni mjeseci iskorišteni su i za brojne razgovore sa predstavnicima stanara, odnosno, kako je rečeno, napravljeno je sve što je u moći tog trgovačkog društva da bi se smanjili neki pojedinačni, objektivno, vrlo visoki računi. A da li je država odradila svoj posao s obzirom na svu ovu gužvu oko pravilnika o raspodjeli, o nelogičnih članaka u zakonu o toplinskoj energiji, zakonu o plinu i tako dalje, ostavljam vama da sami prosudite. Kako je naglašeno, grad u potpunosti subvencionira trošak grijanja za 150 riječkih obitelji koje si to zbog imovinskog stanja ne mogu priuštiti.